A naša sljedeća gošća je Silvana Radovanović iz Hrvatskog crvenog križa. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Vi imate vjerojatno i najsvježije podatke i informacije. Koliko je sada prognanih Ukrajinaca trenutno u Hrvatskoj? 11.200 je sa današnjim izvještajem u 4 sata popodne. Znači, možemo tu sada primijetiti taj neki trend da u principu svakoga dana imamo priljev od 1000 novih ljudi? Recimo tako, 1000 do 500 novih raseljenih osoba dolazi u Hrvatsku. Čuli smo od gospodina Truta, velika većina ljudi i dalje ima ove privatne smještaje, takvih je koliko? Pretežito, kažem. Pretežito osobe biraju te privatne smještaje. Mi možemo biti zadovoljni da naši građani žele ponuditi smještaj osobama. Sigurno je njima puno bolji život u privatnom smještaju zato što je to puno bliže situaciju u kojoj inače mi svi živimo, ne u kolektivnom centru, i zato potičemo da što više njih iz kolektivnih centara ode u privatne smještaje. Dobro, ali bi li država tu trebala imati jači angažman? Mislim, gospodin Trud je danas rekao da će država to poticati. Međutim, vidimo u praksi da postoji tu problem oko naplate tih nekakvih poreza. Tu su i neki troškovi. Ljudi jesu zaista velikog srca, mnogi od njih čak i na tu informaciju odmahuju rukom i kažu, ali ljudi u ovom trenutku trebaju svu našu pomoć i mi smo spremni to platiti. Ali vidimo da su neke druge države drugačije riješile, potiču zapravo svoje građane, sugrađane da pomažu i dalje. Znači, Hrvatski crveni križ, naš dio aktivnosti nije vezan za smještaj. Znači, sve vodi i organizira Ravnateljstvo civilne zaštite. Mi imamo određene informacije, ali mi smo usmjereni više na konkretan rad sa korisnicima kako u privatnom, tako i kolektivnom smještaju. Vidjeli smo danas predstavnici Crvenog križa i Ravnateljstva civilne zaštite posjetili su objekte smještene u Varaždinu. E sad, tu postoje ti nekakvi tranzitno prihvatni centri i ovi kolektivni smještaj. U čemu je razlika i što osoba dobije u tom tranzitno prihvatnom centru, koliko se ona tu zadržava, što je ono nešto najnužnije kada dođe tu, kako joj se pomaže? Znači, postoje tranzitni centri u kojem osobe dolaze da se napravi evidencija i nakon toga se upućuju ili u kolektivni ili u prihvatni centar. Mm-hmm. Ali tu je neka početna evidencija ulaska u Hrvatsku i status izbjeglički koje osobe dobiva. Da, dobiju taj status i nakon toga rješavaju sve određene statuse vezano za privremenu zaštitu, zdravstvenu zaštitu, upis djece u škole i sve ono što im treba za normalan život. Koliko uopće onda u ovim kolektivnom smještaju ima ljudi koji jednostavno nisu u mogućnosti da naprave ovdje u Hrvatskoj nekakvu imitaciju života koju su imali u svojoj državi? U kolektivnim centrima ih ima polovica njih ostaje u kolektivnim centrima. Mi smo jako angažirani u motelu Plitvice i tamo trenutno ima 130 raseljenih osoba, međutim sve veće je vidljivo je to da oni odlaze i traže neke privatne smještaje i neke druge aranžmane gdje bi mogli živjeti. Jako puno je djece. Vidjeli smo sada isto ovaj podatak koji je objavio Hrvatski crveni križ. Ovi najmanji do treće godine života, njih je gotovo 1500. Na koji način onda vi možete tu pomoći? Što je njima potrebno i majkama, odnosno obitelji koji su ovdje s njima? Da, preko 1500 djece je do 3 godine. Znači, Hrvatski crveni križ vrši prvo evidentiranje koje je na neki način osnova da bi osobe mogle dobiti humanitarnu pomoć, zatim služba traženja radi u smislu razdvojenih obitelji, spajanja članova obitelji, kontakata sa obitelji koja je ostala u Ukrajini, i osim toga dajemo i psihosocijalnu podršku. Što se tiče majke i djece, to je najveći fokus okrenut prema njima. I Hrvatski crveni križ imaju posebne humanitarne pakete koje su baš namijenjene za bebe i za djecu koje obitelji dobivaju svaka 2 tjedna. Mm-hmm. Što sadrži taj paket? Kako građane se mogu priključiti, a vjerojatno i tvrtke, u baš u tako specifičnim pružanju humanitarne pomoći? Na koji način oni mogu donirati? Tu ipak nekog reda mora biti da se ne nagomilavaju neke stvari previše, a s druge strane da i vi niste u situaciji da ne možete
odgovoriti na, na potrebe koje postoje s tim ljudima. Da, u cilju toga Hrvatski crveni križ je na našoj web stranici napravio popis artikala. Mm-hmm. Oni su podijeljeni u tri skupine. Jedna se odnosi na prehrambene trajne artikle koje sadrže brašno, ulje, šećer, konzerve, juhe. Drugi paketi su higijenski paketi koji sadrže sapun, šampon, britvice, higijenske uloške. I treći su ovi koji su namijenjeni bebama. Mi smo išli točno da ciljane napravimo pakete zato što smo, budući da imamo kontakt sa Ukrajinskim crvenim križem, dobili točno njihove potrebe i sukladno tome smo izradili te liste i u tom smislu molimo građane da takve pakete, to jest takve artikle, dostavljaju lokalne crvene križeve. Dakle, odjeća ništa, to nije potrebno? Ne, odjeća sad nije potrebna. Što se tiče integracije tih ljudi, kako to ide? Sad smo ušli neki peti tjedan, nije to baš puno vremena prošlo, ali s druge strane, s obzirom na razaranja koja viđemo u Ukrajini, teško je da se sada smiri situacija, rat prestane, povratka u razrušeni grad, sigurno nikome nije opcija dok se tamo ne osposobi kakav takav normalan život. Dakle, kada je u pitanju ta integracija, kolike su potrebe i sa zapošljavanjem i sa smještajem djece u vrtiće, škole, ide li to sve nekim svojim ritmom? Pa Hrvatski crveni križ redovito kontaktira raseljene osobe, kako kolektivni, tako i privatni smještaj. Mi imamo svoje mobilne timove. Ono što mi isključivo sad radimo, radimo potpunu podršku njima za upis djece u vrtiće, mm-hmm. zatim ostvarivanje zdravstvene zaštite, učenje hrvatskog jezika, je to ključno da bi se mogli integrirati u društvo. Inače, Ravnateljstvo civilne zaštite je objavilo na svojim stranicama, postoji link gdje Ukrajinci mogu vidjeti sve informacije, sve što im je nužno da ostvare svoja prava, a postoji i broj 114 u kojem se postoje prevodioci da osobe mogu na ukrajinskom jeziku postaviti pitanje i dobiti konkretne odgovore. Kako stojite upravo sa pokrivanjem tog dijela, dakle učenje hrvatskog jezika? S druge strane, čuli smo danas da gospodin Markić spominjao da i dalje postoji ta potreba za volonterima koji govore ukrajinski jezik. Kako to hoda? Upravo je ta nekakva prva komunikacija, ovo što ste vi sad rekli, informacije koje dobijete na svom maternjem jeziku puno znači tim ljudima. Pa mi trenutno, znači kad je sve krenulo, nama su se javio veliki broj Ukrajinaca koji žive u Hrvatskoj. Posebno u Zagrebu smo ostvarili suradnju sa ukrajinskom grupom, znači ukrajinskom udrugom. Oni su, evo ja se ovom prilikom njima stvarno zahvaljujem, uglavnom su žene koje su dolazile u Plitvice, zvale nas, nudile pomoć i mi imamo na neki način organizirano dežurstvo da bi na taj način mogli što lakše i kvalitetnije komunicirati sa korisnicima. Još uvijek se nama javljaju prevodioci, ali potreba je i dalje velika jer su, vi kad razgovarate sa korisnicima, to ne može ići po traci. Znači, vi se kad se njemu posvetite mu se sat vremena i dajete sve od sebe da mu riješite neki problem i da nađete rješenja. Tako da uvijek bi bilo dobro da imamo više prevodioca, ali u svakom slučaju ovo što smo do sad napravili i Ukrajinci u Hrvatskoj, mislim, evo, od Hrvatskog crvenog križa velika hvala, stvarno ste pokazali veliko srce i bez vas mi sigurno ne bi mogli tako dobro raditi kao što radimo. Hvala vam puno na ovim informacijama, objašnjenjima, gostovanju i naravno sretno dalje u radu. Hvala vama.